Prije cirkusiranja treba se dobro zagrijati. I kod vas neko vuče na ovu stranu, pa na ovu stranu, pa na ovu stranu, pa na ovu stranu, na ovu stranu. Nakon razgibavanja zabava može početi. U školi cirkuskih vještina, koja se za vrijeme školskih praznika održava u Kulturnom centru Osijek, za početak su se učile osnove. Prvo smo radili neke vježbe da se uskladimo i onda smo sad probali balansirati s tanjurima. Kako ide? Pa mislim, meni je zanimljivo i dobro mi je. Mislim, dobro mi ide kao. Jesi ikad to prije probala? Ne, nisam. Teško? Nije. Nije teško ni žonglirati kada se nauči. Potrebno je puno vježbe i strpljenja. Trenutačno se čini kao da zapravo uopće možda i ne gledam loptice, ali dovoljno je vidjeti samo vrh putanje svake loptice i s time je moguće predvidjeti gdje će koja pasti. Ali to se dešava sve vrlo već na nekoj nesvjesnoj razini. Pri punoj svijesti treba biti kada se vozi monocikl. Održavati ravnotežu na njemu nije nimalo jednostavno. Kad se kreće na monociklu, uvijek se malo težine treba dati naprijed, a onda vam se čini kao da ćete past na nos. I onda to može biti malo zastrašujuće. I onda kad savladate držanje na sjedalu, naginjanje naprijed nazad, možete lagano uz površinu polako micati pedalama i voziti monocikl. I kad postanete sigurni vozeći se uz neku podlogu, onda s nekim u paru u prostoru možete krenuti voziti. I onda kad malo shvatite principe funkcioniranja, kad se ohrabrite i kad malo provozite, onda se može početi vježbati i penjanje na monocikl, što je potpuno zasebna priča. Osim cirkuskih vještina na kreativnim radionicama koje se održavaju još sutra, polaznici mogu postati DJ, ali i pohađati malu školu videa. U Osječkom kulturnom centru najavljuju kako će kreativnih aktivnosti biti i za vrijeme proljetnih praznika, kao i na Ojkiću. Što je zapravo priprema za jedan novi međunarodni projekt u kojem će sudjelovati kulturni centar sa partnerima iz Francuske, Belgije, Nizozemske, Mađarske i više zemalja, gdje ćemo zapravo primarno raditi s talentiranom djecom u manjim grupama i provoditi aktivnosti kojima ćemo promicati njihov osobni razvoj kroz kulturne umjetničke aktivnosti koje ćemo s njima raditi. Tako da je sve ovo zapravo dio te neke šire priče u kojoj gradimo i publiku, gradimo odnos s mladima koji je jedan višegodišnji program. Mlade tako očekuju nove iskustva, znanja i vještine, dakako uz dosta zabave.